Mobilna aplikacija EduPage nedavno je doživjela značajno vizualno i funkcionalno ažuriranje. Kako bi olakšali postojećim korisnicima, ali i onim novima, korištenje aplikacije, pripremili smo kratak vodič kroz aplikaciju. Na samom početku napominjemo kako za online nastavu preporučujemo koristiti web varijantu EduPage-a, dok je za komunikaciju, pregled rasporeda i zamjene jednostavnije koristiti mobilnu aplikaciju. Ove video upute su namijenjene učenicima, nastavnicima, ali i roditeljima. Krenimo od početka. Prilikom prvog pokretanja aplikacije EduPage otvara nam se stranica za prijavu. Ako ste učenik, u prvo polje unesite korisničku oznaku koja je u formatu ime, prezime, bez razmaka, a ako ste nastavnik ili roditelj, ovdje unosite vaš e-mail. U sljedećem polju unosite vašu lozinku i zatim odaberete Login. U zaglavlju naslovne stranice nalazi se ime i prezime korisnika te adresa domena našeg EduPage-a. U slučaju da ste roditelj, ovdje se nalazi ime i prezime vašeg djeteta. Odmah ispod zaglavlja nalazi se raspored za današnji dan, oznaka trenutno školskog sata i odbrojavanje do kraja, odnosno početka idućeg sata. Učenici i nastavnici ovdje vide svoj dnevni raspored, a roditelj raspored svog djeteta. Ako ste roditelj njih više, onda vam je vidljiv samo raspored onog djeteta čiji EduPage trenutno pregledavate. Neposredno ispod rasporeda na desno nalazi se crveni gumb plus, o kojem ćemo više reći nešto kasnije u ovim uputama. Zatim slijede poruke, a odmah ispod njih tablica s poveznicama na različite funkcionalnosti aplikacije. U našoj školi koristit ćemo sljedeće: raspored, My Courses, Homeworks Exams, rezultati i zamjena. Odabirom gumba izbornika u gornjem lijevom kutu naslovne stranice otvara nam se glavni izbornik EduPage-a, podijeljen u nekoliko sekcija. Svi korisnici, ako imate više računa, recimo i roditeljski i nastavnički, ili roditeljski i učenički, ovdje ćete imati pristup svim inboxima s jasnom naznačenom ikonom korisnika na kojeg se odnosi poruka. Sljedeće sekcije su školski i osobni računi. Ovdje se možete brzo prebaciti na pojedini račun. Primijetit ćete kako svaka vrsta korisnika ima posebnu ikonu. U sekciji korisnici možete se odjaviti ili dodati nove korisnike. Zatim slijedi sekcija postavke s gumbom Moj profil, postavke i pišite nam. Odabirom gumba postavke otvara nam se nova stranica gdje možemo mijenjati jezik sučelja, Moj profil, konfigurirati koje obavijesti želimo primati za trenutnog korisnika i na kraju upravljanje računima gdje možemo ukloniti ili dodati nove korisnike. Odabirom gumba plus s naslovne stranice otvara nam se nova stranica gdje se otvaraju prečaci s mogućnostima ovisno o vrsti korisnika. Nastavnicima je tako na raspolaganju slanje poruka, dodavanje informacija na oglasnu ploču, dijeljenje fotografija, obavijesti o zadaćama, ispitima, testovima i događajima, mogućnost vrednovanja, unosa nastavnog plana za svoj sat, priprema, izostanci učenika, različite registracije učenika, satovi za konzultacije i sl. U našoj školi ne koristimo sve te mogućnosti, već primarno obavijesti, zadaće i provjere. Učenici će odabirom istog gumba moći samo poslati poruku. Nemojte koristiti opciju domaća zadaća. U našoj školi nju dodajete na drugi način, kako je opisano u zasebnim uputama i preko web varijanta. Roditelji će odabirom gumba plus moći poslati poruku razredniku, nastavniku unutar škole i roditeljima iz razreda kojem njihovo dijete pripada. Tu su i ostale mogućnosti koje u našoj školi nećemo koristiti: ispričnica, aplikacija i domaća zadaća.
Odabirom gumba poruke otvara nam se stranica s prikazom svih poruka koje su upućene nama osobno, razredu ili cijeloj školi. U zaglavlju stranice nalazi se ime i prezime korisnika, a za roditelja ime i prezime djeteta. Zatim na desno nalazi se tražilica, gdje unesemo pojam ili korisnika čije poruke želimo pretražiti. Slijedi gumb više postavki gdje možemo prikazati poruke koje smo označili kao gotove, prikazati samo one važne ili podesiti obavijesti o primanju poruka. Ispod imena i prezimena nalazi se nekoliko ikona, koje su zapravo poveznice na određene dijelove EduPage-a. Ovisno o vrsti korisnika, prikazat će nam se samo one ikone kojima možemo pristupiti. Zajedničke svima su obavijesti, homeworks exams, rezultati i kurikulum, a nastavnik još ima mogućnost pristupa razredima. U obavijestima imamo pristup svim obavijestima koje smo primili, od nastavnika, administratora i sl. Kao nastavnik možemo poslati poruku svima u školi, prema grupi kojoj pripadaju ili općenito svima. Učenik i roditelj mogu poslati poruke razredniku i učiteljima. Učenik može poslati poruku i ostalim učenicima iz razreda, dok roditelj roditeljima iz razreda. Za odabrati više primatelja unutar grupe, samo označimo korisnika, a za odabir korisnika iz više grupa ponovimo cijeli postupak. Odabirom ikone Homeworks Exams otvara nam se stranica gdje možemo vidjeti sve domaće zadaće, ispite i provjere, a možemo ih sortirati prema tečaju, ali i školskoj godini. Također, odabirom kartice By Date To, By Date Created i kalendar možemo ih dodatno sortirati. Odabirom gumba Plus u donjem desnom kutu stranice otvara nam se poseban pregled prema tečajevima i školskoj godini, a mogućnosti su nam različite ovisno o vrsti korisnika. Učenik će tako moći dodati zadaću koja je vidljiva svima, što u našoj školi nećemo koristiti. Za točan način rješavanja zadaće pogledajte posebne video upute na našem YouTube kanalu. Nastavnik će moći dodati domaću zadaću, provjeru, projekt, ispit ili prezentaciju. Naravno, i ovdje preporučujemo kako se za kreiranje i zadavanje zadaća, ispita i ostalog koristi računalo. Odabirom ikone Rezultati prikazuju nam se rezultati svih zadaća, ispita i provjera. Osim po tečaju i školskoj godini, ovdje imamo i posebne kartice za vrstu korisnika. Kod učenika i roditelja to su Recent Answers, All Signations, Evaluated i Seen Only. Kod nastavnika imamo još i karticu Not Evaluated, gdje su nam onda izdvojene samo one zadaće koje kao nastavnik nismo pregledali. Zadnja ikona, koja je zajednička za sve korisnike, odvodi nas do kurikuluma gdje možemo vidjeti nastavni plan ako ga je nastavnik unio. Kako ovaj dio za našu školu nije obavezan, nećemo se previše zadržavati na njegovom objašnjenju. Posebna ikona, koja je vidljiva samo kod vrste korisnika nastavnik, prikazuje sve ocjene koje su učenici, po razredu i tečaju, dobili putem EduPage-a. Kako i ovo nije obavezni dio za našu školu, nećemo se previše zadržavati na njegovom objašnjenju. Sljedeća funkcionalnost koju ćemo prikazati je raspored sati, odnosno timetable. Odabirom gumba rasporeda, timetable, otvara nam se naš individualan raspored. Početni prikaz je dnevni prikaz. Vidimo tako redni broj školskog sata, naziv predmeta i nastavnika, učionicu i termin održavanja sata. Odabirom pojedinog školskog sata, otvara nam se posebna stranica gdje možemo vidjeti ocjene, pripreme, homeworks exams ili dodati domaću zadaću. Odabirom dana i datuma
otvara nam se kalendar gdje možemo odabrati raspored za bilo koji dan u trenutnom mjesecu ili odabirom strelice za prethodni, odnosno sljedeći mjesec. Za pomicanje po danima možemo i koristiti strelice lijevo i desno. Sljedeći prikaz je tjedni prikaz gdje vidimo kratice predmeta i učionica, zatim imamo prikaz po mjesecu i na kraju cjeloviti rasporedi. Odabirom padajuće strelice kod našeg imena možemo, ovisno o vrsti korisnika, prikazati moj raspored, raspored razreda, raspored učitelja. Korisnik u ulozi nastavnika ima više mogućnosti pregleda rasporeda. Sljedeća funkcionalnost je Moji tečajevi. Ovdje možemo vidjeti naziv tečaja, kao i nastavnika koji ga je kreirao, ocjene koje smo dobili, zadaće, rezultate, kurikulum i poruke koje su upućene razredu ili učeniku putem tečaja ili kroz poruke. Odabirom padajuće strelice odabiremo željeni tečaj kojeg želimo dodatno pogledati. Posljednja funkcionalnost koju ćemo prikazati je zamjena. Odabirom gumba zamjena otvara nam se popis naših tjednih zamjena. Kada vam se objavi zamjena, dobit ćete notifikaciju na mobilni uređaj. Promjenu možete vidjeti odmah s naslovne stranice, kod rasporeda. Odabirom sata otvorio vam se dnevni prikaz rasporeda gdje je žutom bojom označena zamjena. Strelica označava promjenu nastavnika. Odabirom ikone zamjena dobivate nešto detaljniji prikaz. U zagradi su naziv predmeta i odsutni nastavnik, a strelica označava zamjenu, koji predmet ćete imati, kojeg nastavnika i učionicu ako se promijenila. Ako je sat otkazan jer se nije mogla naći zamjena, onda će pored sata biti oznaka otkazana. Odabir ikona Homeworks Exams i rezultata dovest će nas na već ranije opisane stranice. Time smo došli do kraja ovih video uputa. Nadamo se kako su vam bile korisne i poučne. Ne zaboravite pritisniti like i pretplatiti se na naš YouTube kanal kako biste na vrijeme bili obaviješteni o novim video uputama. Sretan i uspješan rad s EduPage-om!